Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Počinje prikupljanje 152 milijuna kuna kapitala u Đuri Đakoviću. Vlada je na prošlotjednoj sjednici pomoćnika ministrice gospodarstva Zvonimira Novaka ovlastila da na skupštini dioničara slavonskobrodske grupacije Đuro Đaković danas podupre planiranu novu dokapitalizaciju tvrtke. Predviđeno je da se pokuša prikupiti najviše 152 milijuna kuna izdavanjem novih dionica, čime bi se sadašnji temeljni kapital od 151,93 milijuna kuna udvostručio. Izdanje novih dionica planira se provesti uplatom kapitala u novcu, a smatraće se uspješnim ako se upiše i uplati najmanje 5 milijuna novih dionica. Maksimalno je moguće izdanje novih 7,6 milijuna dionica, a nominalna vrijednost dionica je 20 kuna, a konačna cijena ovisit će o interesu ulagača. Više od 8 godina traje zagađenje zraka u Slavonskom Brodu od strane rafinerije u Bosanskom Brodu, a gotovo je jednako dugo i borba za čisti zrak. Krajem prošle godine održan je veliki prosvjed, a uključile su se i najviše institucije u Hrvatskoj, predsjednica i vlada. A proteklog vikenda je u Zagrebu održana konferencija za medije ispred resornog ministarstva. Brodski političar Petar Bašić iz Zelena lista najavljuju tužbu protiv JANAF-a. Iako u tužbi ne sudjeluju, iz građanske inicijative za čist zrak kažu da podržavaju svaku ideju koja bi mogla dovesti do rješavanja problema zagađenja zraka. Ja sam tražio od ministra zaštite okoliša gospodina Dobrovića da do 31.3. zaustavi transport nafte po tome zakonu, po kršenju toga zakona, jer JANAF time omogućuje rafinerije da nas zagađuju. Ono što je bitno, znači u 3 mjeseca niko nije reagirao, ja sam odlučio da ću privatno podnijeti građansku tužbu. Čak me odvjetnici, dakle imam već i odvjetnike, nije na pamet rečeno, koji mi predlažu da tužim i kazneno, dakle direktora JANAF-a i sam JANAF. I mislim da je tužba ima veliki izglede za uspjeh. Mislimo da JANAF do sada nije napravio apsolutno ništa kako bi doprinio da se ovaj problem riješi, iako oni već tih 8 godina distribuiraju naftu preko rafinerije u Brodu. Mi smo razmatrali sve opcije, između ostalog razmatrali smo i tužbu prema JANAF-u, međutim odlučili smo se političkim putem riješiti taj problem na način da se uvede nekakva kontrola kvalitete nafte, što bi u cijeli proces poskupilo i na taj način smanjilo količinu i nafte koja se distribuira preko, a poveća kvalitetu te nafte koja se distribuira. Lipik zbog svojih prirodnih izvora termalne vode te ergele Lipicanaca ima dugogodišnju tradiciju turizma. Sve je, nažalost, prekinuo domovinski rat, okupacija grada te ogromne ratne štete koje su ostale. Lipik se danas oporavlja i ponovno pokušava vratiti na turističku kartu koja ovom kontinentalnom gradu i pripada. Najposjećenija lokacija svakako je državna ergela gdje je danas smješteno više od 60 grla Lipicanaca. Ergelu je još 1843. godine izgradio grof Izidor Janković, a nakon rata konji su iz Srbije vraćeni 2007. godine. Danas Lipik planira izgradnju nove ergele te nove turističke sadržaje koji će privući još veći broj posjetitelja. Sama važnost ergele dakako je nemjerljiva. Sve one investicije koje smo najavili i koje će se desiti ove godine u Lipiku, gradnja hotela, obnova Kursalna Vandalbana, praktično je ni moguća bez toga. Naravno da se veselimo svim tim investicijama, zato je ovaj prije spomenut projekt gradnja nove ergele. Dakle, sve one kočije što smo kupili i uložili u turističku infrastrukturu, mislim da smo na dobrom putu i da će to jednog dana itekako moći kapitalizirati u razvoju turizma. Mimo toga organiziraju jahanje u manježu, znači svatko može se okušati i u jahanju, nije ništa teško i naravno u stručno vodstvo suradnika i djelatnika ergele ništa nije problem. Mimo posjetitelja i jahanja, ono što je ponudi je fijaker državne ergele Lipik, koji redovno za toplicu, recimo za toplice Lipik, voze posjetitelje na ergelu i vraćaju ih ponovno u grad. Za rukometaše Broda domaća utakmica 14. kola druge lige Istok protiv Slavije iz Starog Petrovog Sela bila je lagano odrađivanje posla. Kada domaćin koji je na ljestvici na drugom mjestu na svom parketu igra protiv posljednjeg koji nema još niti bod,
onda to u pravilu su i najteže utakmice. Razlog je motivacije što se vidjelo na poluvremenu na kojem je bilo samo 16-14 za Brod. U nastavku su domaći počeli igrati svoju igru te su na kraju došli do najveće razlike na utakmici od plus 14 za 33-19 s kojim je i završio ovaj susret. U pobjedničkoj ekipi je Ivan Janjić postigao 6, Mario Vuković i Dorijan Petrović po 5, dok je mladi Sandy Böhm zabio 4 pogotka. Bila je malo laganija utakmica, ajmo reći takav trening za dvije nadolazeće najvažnije utakmice u ovoj sezoni i za prolaz dalje u veći rang. Dao nam je da priliku, evo ja sam uspio krenuti, vjerovao mi je trener, dao sam sve od sebe i eto, ja se nadam da je zadovoljan. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano vrijeme, vjetar slab do umjeren jugoistočni u okretanju na sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom od 18 do 23 Celzijeva stupnja. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.